Ja sam rekao u raspravi kada je bila da nisam glasao za Natašu Novaković jer ona bila prijedlog HDZ-a, ali se pokazalo da je žena korektno obavljala svoju funkciju i ne znam iz kojeg, odnosno znam iz kojeg razloga je smjenjuju jer je premijer došao na udar u nizu predmeta, dakle od onog puta u Helsinki, pa onda imenovanje kuma pokaza u London, pa imenovanje svoje rodice u Hrvatsku turističku zajednicu, pa bilo je tu, pa do afere Borg koja je možda najzvučnija, bilo je tu niz slučajeva i tada su i sudovi počeli donositi drugačije odluke, povjerenstvo je ostalo bez određenih ovlasti gdje ne može više donijeti odluke o povredi načela obnašanja dužnosti i očito treba maknuti onu koja nije plesala onako kako Plenković svira. Sada će dovesti nekoga koji će biti puno podatnije. Pa ja ću glasati da za Natašu Novaković, nemam razloga to sada skrivati.